ovdje ipak primarno da govorimo o važnosti tjelesne aktivnosti, ona je važna za očuvanje mentalnog zdravlja, ona je važna za očuvanje tjelesnog zdravlja i ona je unutar tog tjelesnog zdravlja prepoznata i iznimno važna za očuvanje motornog sustava. Tada se zna da 13% je veća vjerojatnost za bolji akademski, viši akademski uspjeh u djeci koja imaju normalnu tjelesnu masu. Jedan od dva ključna čimbenika u održavanju normalne tjelesne mase je tjelesna aktivnost. Ono što ja mogu ovdje reći je da na upisu u osnovnu školu relativno visok udio djece, čak 86%, doseže preporuke od 60 minuta dnevno tjelesne aktivnosti u igri. Na izlasku iz osnovne škole, znači mi se razgovaramo o 8 godina razgovora. Na izlasku iz osnovne škole njih 86% padamo na 16-17%. Znači, nešto se dramatično dešava tijekom osnovne škole da sa 86% dostupno tjelesno aktivnih padamo na njih 16-17%. I tu trebamo sustavno djelovati i promišljati što i kako dalje. Izdjeću i neke podatke koji su poražavajući, nažalost, a vezani su za tjelesnu aktivnost tijekom COVID razdoblja. Mi smo proveli naše kozi istraživanje, rezultati će biti iduće godine objavljeni. Ja ću dati preliminarne rezultate vezane za dio upitnika o tijeku trajanja COVID-a i povezano sa tjelesnom aktivnošću. Dakle, kao što sam rekla, vidite da se nešto događa. Ponavljam treći put jer je prilično dramatično. Padnemo sa 86% na 16-17%. Tijekom COVID razdoblja se, prema iskazu roditelja, smanjila tjelesna aktivnost u igri. Smanjila se razina aktivne igre za 35% kod naših djece. A nije bila jako. S druge strane, nam se povisila razina gledanja ekrana na bilo koji način mimo nastave. Znači, mimo nastave koja je bila online za čak 40% u odnosu na prepandemijsko razdoblje. Možete samo naslutiti kakvi nas rezultati čekaju vezani za probleme tjelesnog i mentalnog zdravlja uslijed, nažalost, sve većeg sjedenja i sve manje kretanja. Hvala lijepo.